Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Zapadne strane, ovoga puta nedeljno. U idućih 30 minuta sa našim gostima razgovarat ćemo o jednom europskom projektu koji se odnosi na ljudske resurse, točnije na ranjive skupine. Nositelj projekta je općina Marčana, a u samom projektu, u njegovoj provedbi, sudjeluje i niz partnera, među kojima je i Zaklada za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva. Naši večerašnji gosti su gospodin Predrag Pliško, načelnik općine Marčana. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. I gospođa Helga Može, upraviteljica Zaklade za razvoj partnerstva i razvoj civilnog društva. Dobro večer i dobrodošli. Evo, naziv projekta je Razvoj i podrška razvoju održivih modela zapošljavanja ranjivih skupina na urbanom području Pula. Pa evo, možete li malo na početku pojasniti, malo je onako duži dosta, naziv, da, duži naziv i malo složeni. Duži naziv, ali zapravo se radi o poticanju zapošljavanja ranjivih skupina. Dakle, kroz ovaj projekt mi zajedno sa našim partnerima želimo stvoriti pomoć i stvaranju preduvjeta da se osobe sa poteškoćama, osobe s invaliditetom, osobe možda koje su preko 54 godine, koje su nezaposlene ili neke socijalno ugrožene skupine, dakle teško zapošljive osobe možda ili beskućnici, lakše zaposle. Tako da kroz ovaj projekt planirano je provesti kroz sljedeće dvije godine niz aktivnosti koje će doprinijeti tome da pokušamo što više takvih osoba zaposliti. Evo, gospodine Pliško, važnost ovog projekta za općinu Marčana i kako se baš općina Marčana našla kao nositelj? Pa općina Marčana je jedan od sudionika, odnosno član urbanog područja Pule. Ponudili smo svoju pomoć jer mislimo da je naša pomoć dobrodošla. Naravno, svi skupa se dogovaramo uvijek ko će što preuzeti. Taj dio preuzela je općina Marčana i sa svojim resursima, odnosno više manje sa organizacijskim nekim aktivnostima. Preuzeli smo taj projekt, naravno uz zakladu i uz sve partnere koji su u tom projektu. Zapravo je provedba na širem području, dakle ne samo na području općine Marčana. Tako je, kompletno urbano područje Pule čine osim Pule, naravno tu je Medulin, Ližnjan, Marčana, Barbansa, Vičenta, Vodnjan i Fažana, međutim u ovom projektu Fažana nije bila uključena jer onda još nije bila član tog partnerstva. Evo, hvala vam za sada. Evo, utorak imate i prvu početnu konferenciju samog projekta, pa evo, možete li malo reći o programu i konkretno što će tamo se sve odvijati? Pa to je zapravo možda i jedan način da se i mi svi zajedno koji provodimo taj projekt skupimo, da porazgovaramo o ovoj temi na kojoj radimo, da vidimo koje su poteškoće i na koji način još i bolje provesti aktivnosti, ali isto tako imat ćemo i osobe iz Rijeke, iz Centra za vještačenje, da malo čujemo od njih sa te stručne strane što je potrebno da bi se možda takve ranjive skupine lakše zapošljavale. Tako da ova konferencija koja će se sad zbivati utorak u općini Marčana, u njihovom novom vrtiću koji su isto tako obnovili i sredili sa europskim sredstvima. Ona će se moći pratiti i online. Svi oni koji su zainteresirani na našim web stranicama mogu pronaći link za tu konferenciju, pa će se moći čuti različiti i predstavit ćemo i ovaj projekt naravno, ali isto tako i različiti konkretni primjeri koji funkcioniraju na terenu. Da, u biti moram reći samo da smo ga izgradili iz početka od nule, taj novi dječji vrtić, i on je financiran sredstvima Europske unije od 7,2 miliona kuna. Trošak je nekih oko 14 miliona kuna i predviđena je bila izgradnja te jedne polivalentne dvorane. Evo sad su kadrovi, baš vrtić je prekrasan. Unutra je znači jedna polivalentna dvorana, multifunkcionalna kako volimo reći, koja praktički služi za takve događanja da se okupe praktički svi sudionici određenih projekata na jednom mjestu jer je dovoljno velika, preko 200 kvadrata. Evo, to je bio jedan veći, onako konkretni projekt. Koliko je bila zahtjevna sama provedba za vas, evo, kao jednu manju jedinicu lokalne samouprave, s obzirom da znamo da se ti evropski projekti da su dosta ovako složeni? Pa mogu reći da je dosta zahtjevno jer niko vam neće dati novac, da tako kažem, samo tako jer vi to želite. Morate jako puno tih stvari udovoljiti od projektne dokumentacije, od samog natječaja pa i kasnije i praćenja, izvođenja i svega. Ne. Dobili jesmo akontaciju, međutim još završeno izvješće još nije napravljeno jer je vrtić tek nedavno pušten praktički u rad, 22.3. ove godine.
Znači iskustva imate. Tako da. Iskustva imamo, vodimo još jedan projekt, isto tako, to je izgradnja reciklažnog dvorišta koje samo što nije gotovo, tako da sad iskustva imamo i nadam se da ćemo i dalje uspijevati i dobivati novce iz Europske unije. Osim i ovih, mogu reći da je recimo 2,2 miliona kuna za kompletni ovaj projekt zapošljavanja ravnijih skupina. To su ipak znatna sredstva koja će ostati na području urbanog područja Pulane. Evo, Europa puno potiče i daje sredstva upravo za ovakve projekte vezano za ovaj, tu socijalni aspekt. Da, socijalno-društveni aspekt, jer možemo napraviti vrtiće i ceste i svu moguću infrastrukturu, ali ako nemamo ljudi, onda za koga to radimo. Tako da, jako je bitno da se svi članovi našeg društva mogu na neki način i uključiti, i socijalizirati, i zaposliti u ovom kontekstu. Tako da, 2 milijone 200 kuna, kao što je načelnik rekao, je jako puno novaca za ovakve projekte koji su, mi nemamo infrastrukturnih aktivnosti. Dakle, ovo su sve novci koji će biti utrošeni u ljude. Evo, možda da nam kažete par riječi o aktivnostima koje planirate provesti u sklopu trenutno, ovog projekta. Da, trenutno je u tijeku, dakle, udruge koje sudjeluju s nama, to isto važno da ih spomenemo, dakle, ja ću samo da, to je niz udruga koje rade baš sa ranjivim skupinama. Tako je, dakle, trenutno isto je dosta važno reći da su tri projekta koje se financiraju kroz ovaj natječaj, kroz ITU mehanizam, kako ga skraćeno zovemo. Jedan je općina Ližnjan nositelj i on se odnosi na educiranje mladih osoba za društveno poduzetništvo i on će se negdje u nekom kontekstu povezati i s nekim našim aktivnostima. A jedan je grad Pula nositelj koji razvija jedan centar 052, tako skraćenog naziva, koji će objediniti i pružati informacije o svim socijalnim uslugama za sve stanovnike urbanog područja Pula i svi ljudi koji su u bilo kakvoj potrebi na jednom mjestu će moći naći potrebnu informaciju ili uslugu, socijalnu uslugu za neku svoju potrebu. Tako da mi ovdje kroz ovaj projekt, dakle, radimo na tom zapošljavanju i krenuli smo od toga da naše partnerske udruge, dakle, Udruga gluhih, Udruga slijepih, Istarske županije, Udruga multiple skleroze, Udruga cerebralne paralize, mapiraju svoje članove, dionike, recimo, ili te ranjive skupine o kojoj se oni, da tako kažem, brinu i da sa potencijalnim sudionicima daljnjih aktivnosti se provode individualne konzultacije. Dakle, stručnjaci razgovaraju sa ljudima koji jesu, recimo, njihovi članovi i s njima promišljaju i pomažu im da prvo malo razmisle i vide što bi oni to mogli raditi i što bi voljeli raditi. Sa druge strane, paralelno s time, imamo jedan dio aktivnosti koji se odnosi na poduzetnike. Jako je bitno osvještavati poduzetnike da je moguće zaposliti neku osobu sa poteškoćama, na koji način je to moguće, kako prilagoditi cijelu radnu okolinu tako jednoj, recimo, jednom takvom događaju i koji benefit je za tu tvrtku ako bi zaposlila možda neku osobu ranjive skupine. Tako da nekako smo krenuli paralelno sa ta dva procesa. Nakon što smo sada odradili te individualne konzultacije sa potencijalnim sudionicima iz ranjivih skupina, slijedit će jedan dio aktivnosti koji se odnosi na njihovu edukaciju i osnaživanje da bi mogli raditi neki određeni posao, a sada će se izraditi jedan kurikulum za mentorski program kojim će se educirati ljudi, dakle osobe, koje će ići na posao sa osobom iz ranjive skupine. Dakle, u cilju je zaposliti mentore koji će odlaziti svakodnevno na posao sa osobom iz ranjive skupine da joj se pomogne u tom prilagođavanju na tom radnom mjestu. A onda ona postaje samostalna nakon izvjesnog vremena? Nakon nekog vremena ovisi o poteškoći, ovisi o čemu se točno radi, ali cilj je što više da se ljudi osamostale. Sa druge strane, opet imamo jednu vrstu umrežavanja i ranjivih osoba iz ranjivih skupina sa poslodavcima, da se oni tu upoznaju, da se, jer kad direktno i osobno upoznate neku osobu, onda ćete lakše možda doći do nekog, kako se to kaže, klika. Pa onda ćemo raditi na tom umrežavanju i desit će se negdje na proljeće već sljedeće godine da ćemo zaposliti te mentore i da će ljudi krenuti na posao. Mm-hmm. Dakle, cilj je zaposliti osobe iz ranjivih skupina. Je li u planu zapošljavanja u nekom javnom sektoru ili
kod ciljamo na privatni sektor. Da, cilja se na privatni sektor, jer to je, recimo, to je, znači, sredstva su iz Europskog socijalnog fonda, a samog programu to je unapređenje ljudskih potencijala. Ne? Tako da Hrvatski zavod za zapošljavanje isto stalno ima mjere za zapošljavanje tih skupina, a u ovom programu je u biti najbitnija edukacija i društva, odnosno ne samo društva, nego i trgovačkih društava i ljudi koji su po udrugama ranjivih skupina da se educiraju, da znaju koja su njihova prava i što mogu i gdje se zaposliti, uz koje uvjete, naravno. Evo, ne znam da li će neki iz tih ranjivih skupina moći raditi kod vas, ne znam, u nekom trgovačkom društvu ili... Vidjet ćemo, to ćemo još da, vidjeti. To se treba, najprije se trebaju mapirati praktički sve mogućnosti koje jesu. Nažalost, postoje određene prepreke, recimo za tjelesne invalide, problem pristupa, ne znam, liftova, ovih rampi za invalide, to je već fizički problem koji se nekad može otkloniti, a u većini slučajeva čak, nažalost, i ne. Evo što je pokazalo iskustvo vaše, dosta se bavite sa tim ljudskim potencijalima i resursima. Da, pa čini mi se da je najveći izazov razbijati te barijere koje imamo, ta mišljenja možda i na osobnoj razini možda za ranjive skupine da nešto ne mogu. Dakle, njih je bitno u tom kontekstu jačati i osnaživati da imaju više povjerenja u sebe, da osvijeste da nešto mogu raditi, da ne budu cijelo vrijeme u toj jednoj ulozi da im treba pomagati, iako zaista ljudima treba pomoć. Ali ima jako puno dobrih primjera društvenih poduzeća, socijalnih poduzeća u zemljama u Europi, koje zaista na jedan dobar način zapošljavaju osobe iz ranjivih skupina i na taj način ih uključuju u društvo. Zaista je bitno, ako osoba može raditi, ako je radno sposobna u nekom u jednom segmentu, da se na taj način uključi, jer će se bolje osjećati. Dakle, dobro se osjećamo. Osobe ranjivih skupina imaju volju, želju. Da, ne samo to, nego praktički ljudi koji su u ranjivim skupinama, ne da će se oni bolje osjećati, nego će doprinositi i praktički razvoju društva, jer oni ne mogu raditi možda u 100%-nom opsegu kao što mogu zdravi ljudi određene poslove, ali neke poslove mogu raditi kao i zdravi ljudi, mislim, uprihoduju i rade sve ono što mogu i svine. Da, ali benefit je i na drugoj strani. Mislim da to isto treba reći. Dakle, jako je bitno ono što i naša zaklada, jako puno radimo na razvoju filantropije, poticanju pomaganja, dobročinstva, filantropije i slično, jer ono pomaže i onome koji daje, koji pomaže, koji donira. Dakle, taj osjećaj kad se ti dobro osjećaš jer si nekom pomogao ili jer si nešto dobro napravio je jako bitan danas za mentalno zdravlje. U tom kontekstu i poveznica s time je da treba osvijestiti poslodavce o onoj dobrobiti koju bi ta tvrtka mogla dobiti zapošljavanjem neke ranjive osobe. Dakle, imamo takva iskustva i govore nam ljudi kad su zaposlili tako neku osobu koja je malo pomaknula fokus sa nekih možda nama, puno smo usmjereni na materijalne stvari, na novac, na zaradu i slično, ali onda kad se malo pomakne fokus na neke druge vrijednosti koje možda takva suradnja može donijeti u tvrtku i koliko to može pomoći i ostalim zaposlenicima da se možda bolje osjećaju, to je jedan dobar benefit za tu tvrtku. Mislim da postoji zakonska obaveza da poduzeća moraju zapošljavati određeni dio. Preko 20 zaposlenih sve tvrtke bi trebale zaposliti jednu osobu, recimo osobu sa invaliditetom, no ukoliko to ne čine im postoje te neke zamjenske kvote, pa kroz javnu nabavu mogu onda, ako nabavljaju recimo zaštitnih radionica ili recimo naše Tekop Nove, onda si na taj način mogu smanjiti te uplate koje oni inače uplaćuju taj jedan državni fond. No, ima tu jako puno i rupa i stvari koje bi trebalo popraviti i udruge baš žele da o tome pričamo i iskoristit ćemo priliku i sad na ovoj konferenciji utorak, ali i na završnoj konferenciji na kraju projekta da i pozovemo mjerodavne i da se malo tu možda počne možda utjecati na tu javnu politiku.
Da, možda treba reći da europski, praktički svi europski fondovi koji se raspisuju da predviđaju određene, odnosno ustupke ili dodatne bonuse za zgrade koje se rade, rekonstruiraju ili nešto, za osobe sa, ne znam, sa smanjenom pokretljivošću ili tako nešto. Konkretno, mi smo sad za reciklažno dvorište koje je praktički gotovo, predvidjeli smo i da se edukativni materijali da se printaju u Brailovom pismu. Tako da na sve to dobivate dodatne bodove i kasnije to pogoduje i vama i naravno i ranjivim skupinama, odnosno članovima ranjivih skupina. Evo, možete neke od njih i onda zaposliti, recimo. Tako je, da. Da. Je. Inače, naša udruga slijepih i slabovidnih Istarske županije, koja je partner na ovom projektu, ima u cilju, imaju tu ideju razvijati jedno društveno poduzeće koje će, zapravo će biti to tiskara na Brailovom pismu. Tako da pružaju tu uslugu i ugostiteljima, može i u ovom slučaju i slično. Tako da mi kroz ovaj projekt ćemo im omogućiti da idu u Zagreb na jednu edukaciju, da nauče kako se koristi taj stroj i da onda mogu njihovi članovi koji bi se eventualno zaposlili raditi u toj tiskari. Evo, jeste li možda već kontaktirali neke poslodavce ili vlasnike? Jesmo. Jesmo. Jedni naši partneri su za to zaduženi, koji rade na tom, na toj suradnji sa poslovnim sektorom. Gospodin Ozrenca Tela, njih nisam prije niti spomenula, njihovu udrugu. Da. Oni su nam isto tako partneri i Marko Perkov, oni rade na tom dijelu sa poslodavcima. Ja sad točno ne znam sa kojima su oni kontaktirali i sa kojima razgovaraju, ali dakle njihova udruga osoba s mentalnim poteškoćama isto tako partner u ovom projektu i oni imaju jako puno iskustva u zapošljavanju ranjivih skupina, već znam da surađuju sa niz tvrtki iz Istre, od Infobipa pa nadalje, tako da evo, vjerujemo i očekujemo od njih puno u tom kontekstu. Mi smo isto kroz ovaj program isto smo predvidjeli u jednih od točaka konferencije koje će biti isto da usluge koje ćemo mi koristiti da će pružati ljudi koji su u tim društvima koje su u ranjivim skupinama isto, koliko mi se čini. Čini mi se da je, jel da? Da. Je, da. Evo, koliko ima ovih udruga sa ranjivim skupinama na vašem području, koliko su aktivne? Praktički sve su aktivne, možda su najaktivnije ovo društvo tjelesnih invalida, jer su neki članovi baš iz Marčane i čak i rade u tim udrugama. Onda imamo društva isto i multiple skleroze i cerebralne paralize. Tako da i naravno iz svih ranjivih skupina imamo u općini članove. Može, jako, da. Mislim, ono što je meni osobno bitno, da pošaljemo poruku općenito i kroz ovaj projekt, jer ćemo jako puno raditi kroz na osvještavanju šire javnosti o tome, o tim potencijalima i mogućnostima koje postoje za zapošljavanje ranjivih skupina, da ljudi budu svjesni da se u trenutku može život promijeniti. Evo, imali su ljudi priliku čuti Anđu Marić, koja je vrlo otvoreno pričala o svojoj situaciji sa multiplom sklerozom, koja se čovjeku desi u najboljim godinama ili slično. Tako da, jako je bitno da širimo tu senzibilnost za poteškoće sa kojima se ranjiva jedna osoba susreće u životu i da nekako potičemo ljude da zaista na jedan drugačiji način gledaju na osobe koje imaju poteškoće u svom životu. Ako ništa drugo, moramo biti svjesni da nam se uvijek može dogoditi situacija da i mi budemo u potrebi. Da, uglavnom, prevladava je stav da takve osobe sad više nisu u stanju biti društveno korisne ili sposobne za radne. Da, jesu i tekako. Da. A dobro, mi smo možda malo smo sad, kao što je Helga rekla, možda smo malo previše orijentirani na te materijalne stvari i materijalnu stranu, ali u biti u svakom trenutku vam se može život promijeniti. A ne znam, ako izgubite, ne znam, ili moć određenu, neku motoričku ili nešto, pa uvijek možete misliti, da. Razgovarati i reći, prenijeti svoje iskustvo i ne znam što već sve ne. Čovjek može biti sposoban za još drugih stvari. Tako, bez obzira to u biti je cilj. Tako je. Invaliditet.
Evo možda neku prvu aktivnost koju planirate? Sad, dakle, te individualne konzultacije su u tijeku, sad ih pomalo i završavamo. Imamo preko 30 tih pripadnika tih ranjivih skupina. E da, koliko ljudi će biti uključeno? Pa mi nekako, da. Kako ti europski projekti vole indikatore, onda imamo tih 30, ali imamo ih više od 30 koji su do sad bili uključeni, a vidjet ćemo kroz proces da li će svi ostati ili će neko odustati, jer oni nakon ovoga će proći neke edukacije. Dakle, ako neko želi, ako neko kaže da bi volio raditi na kompjuteru, recimo, može se teže kreće, ali može raditi na kompjuteru i želi naučiti Excel ili slično, mi ćemo mu kroz ovaj projekt omogućiti takvu edukaciju ili neku drugu, neke edukacije koje su potrebne da bi se oni možda bolje pripremili za posao koji bi voljeli raditi. I nakon toga slijedi umrežavanje sa poslovnim sektorom i već dolazimo u sljedeću godinu kada pomalo krećemo sa tim mentorskim programom i ovo je možda dobra prilika da pozovem ljude koje bi moglo zanimati da se možda zaposle kao mentori i da pomognu osobama ranjivih skupina da odlaze s njima na posao, za to dobiju plaću, da nas malo poprate i da pogledaju, imamo u planu edukaciju za mentore, da ih se pripremi, na koji način će odlaziti, što sve treba raditi, o čemu sve treba brinuti i da onda te osobe dobivaju plaću za to što će biti kao neki, jedna vrsta radnih asistenata. Asistenata. Da. Tako da. Aha, htio sam reći da je najbolje možda da se jave zakladi, pa će ih zaklada uputiti na ove udruge koje, zavisi za koju udrugu se su voljni ljudi surađivati i uključiti se. A da li projekt predviđa da, ne znam, kao krajnji rezultat morate uključiti i zaposliti konkretan broj osoba ili... Da, imamo 20 osoba koje ćemo zaposliti kao mentore koji će odlaziti sa osobama iz ranjivih skupina na posao svakodnevno. Mm-hmm. I mislim da je to nešto jako konkretno što ćemo postići, zato jer mi se čini da nakon toga, nakon tih 2, 3, 4 mjeseca, što će se kroz ovaj projekt to zbivati, da će, ja se nadam, barem većina njih ostati raditi u tim tvrtkama. Mm-hmm. Ako stvorimo cijelu tu radnu atmosferu, pripremimo radnu okolinu, fizički i ostale kolege na poslu u toj tvrtki, ja vjerujem da će se da će to sve skupa doprinijeti tome da ta osoba tamo ostane raditi. Uporedo se i ova dva druga i natječaja također odvijaju. Da, ova dva druga projekta, tako je. Da, krenuli su i oni. Znam da su njihove aktivnosti isto tako u tijeku. Recimo, ono što mi je zanimljivo je da ćemo mi kroz ovaj naš projekt izraditi jedan program Impact Huba, Social Huba, koji bi trebao djelovati u sklopu coworking prostora u Puli, za koje isto tako grad Pula povuko sredstva iz ovog ITU mehanizma, koji, to je naša Istarska razvojna agencija i da ga priprema, znamo da će biti u Puli. Dakle, jedan program koji će se zbivati unutar tog coworking prostora i koji će razvijati i društvene inovacije i društveno poduzetništvo i nastaviti dalje raditi ovako nekakve aktivnosti u ovom području o kojem pričamo. Tako da ono što je meni zanimljivo je da uvijek te projekte međusobno povezujemo i nastavljamo aktivnosti kojima se bavimo kroz druge evropske projekte koji se provode. Da, dosta sad priče govori o tom društvenom poduzetništvu. Da. Imamo jedan odličan primjer u Puli. Aha. Stalno se s njom hvalimo. Meni je žao da je ona za sad jedina, dakle Danijela Maružini, njen punkt. Pozivam svih da ako imaju priliku, ako mogu, da otiđu tamo na Marendu. Ona se nalazi na gdje je bila stara mljekara, dakle na stadionu u Pulskom. Tamo se jako fino jede, dostupne su i cijenama te Marende, imaju i dostavu i zapošljavaju, dakle, osobe sa poteškoćama. Mm-hmm. Oni jesu društveno poduzeće i oni, mislim, kad bi više ljudi iz Pule tamo otišlo ponekad nešto pojesti i naručilo Marendu, da bi onda puno bolje bilo i za sam punkt, ali isto tako da bi se ljudi bolje osjećali kad znaju da na taj način možda doprinose i samoj održivosti tog našeg jedinog za sad društvenog poduzeća. Ali radimo na tome. Dakle, mi kroz drugi jedan projekt koji se zove Plus Resilient razvijamo društvene inovacije i društveno poduzetništvo. Zaista jako puno radimo na tome i imamo sada u planu sa Teom Petričevićem iz Act Grupe, sa Kristinom Afrić-Rakitovac, profesoricom sa našeg sveučilišta, sa Fakulteta ekonomije i turizma, razviti jedan kurikulum edukativni
zaposleni, menadžer i menadžment društvenog poduzeća i to je ta nit koja će se spojiti s ovim drugim ITU projektom za mlade društvene poduzetnike i mislimo i planiramo da zaista jako puno ljudi educirati i spremiti da pokrenu društvena poduzeća. Mm-hmm. Dakle, društveno poduzeće može biti u bilo kojem području, ne moramo pričati samo o socijali. To je asocirano na prijašnji sistem, ne? Da. Društveno poduzetništvo. Da, vrlo je slično. Mm-hmm. Društveno poduzeće ima neke svoje karakteristike i na način na koji se ono vodi, ali mislim da je možda najvažnije da ljudi koji pokreću, koji vode takva poduzeća budu zaista na osobnoj razini spremni tako na jedan drugačiji način poslovati. Evo, dobar primjer je Tekop Nova. To je zaštitna radionica. Malo je drugačije. Aha. I oni se financiraju i na tržištu, zahvaljujući tim kvotama, ali isto tako vuku direktno sredstva iz i direktno iz ministarstva. Dakle, imamo poseban fond u Hrvatskoj, bilo je čak i nešto priče da se 500 milijuna kuna iz tog fonda za neke druge namjene potrošilo prošle godine, ne znam da li se sjećate toga, ali uglavnom zaštitne radionice imaju tu jednu svoju financijsku liniju direktnu sa kojom se opremaju i na neki način pomažu svoje djelovanje. Tekop Nova je super primjer, zaista jako puno ljudi tamo radi, ali isto tako su na tržištu i prolaze javne nabave, javljaju se na natječaje, pružaju svoje usluge i mislim da jako kvalitetno. To što rade, rade jako kvalitetno. Je, mi smo od, recimo, teko pa smo naručivali one zaštitne maske sad prilikom ovih COVID nesretnih situacija. Da, evo, mogu reći da su stvarno izvrsne. Mm-hmm. Evo, i suradnja je bila izvrsna. Evo, da li možda planirate vi na vašem području ili očekujete uključivanje raznih privatnih poslodavaca i tako. A ja se nadam da će to tako biti, jer kod nas poslodavaca velikih nema, međutim ima malih od OPG-ova do, ne znam, do malih trgovačkih društava koji bi mogli zaposliti tako neke osobe iz ranjivih skupina i naravno to bi bilo dobro za svih i za nas i za sve. Evo, do kad projekt mora biti realiziran? Do 2023. godine u šestom mjesecu. Ono što možda nismo rekli, moramo reći, dakle, da je njegova vrijednost 2 milijuna i 200 kuna. Rekli smo, ali ponavljam ponovo. Dakle, financiranje kroz ITU mehanizam, pratimo program, operativni program Učinkoviti ljudski potencijali i evo, pozivam sve, dakle, ako imate nekoga ko može ima poteškoća, ko se ne snalazi dobro, da li su to neke fizičke, emotivne ili socijalne ili čak i osobe koje imaju preko 55 godina koje se sad može, se teško zapošljavaju, javite nam se. Više informacija možete naći na našem webu www.civilnodruštvo-istra.hr ili možete nas zvati, pisati mail. Uključite se u svakom slučaju ako vidite priliku kroz ovo. Evo, može li ova pandemija utjecati ili poremetiti vam planove? Može, naravno. Da. Može, sad ćemo vidjeti već na ovoj konferenciji da jedan dio ljudi neće moći doći zbog COVID potvrda, pa ćemo biti hibridni. Jedan dio će biti online, jedan će biti dio uživo. Nadam se da, voljela bi jako da edukacije koje imamo u planu za ranjive skupine, da umrežavanje poslodavaca i ranjivih skupina bude uživo. Mm-hmm. Pa ćemo sad vidjeti malo kako ćemo s obzirom na ovu cijelu situaciju sve to skupa tajmirati. Evo, jeste li već pokušali nešto u tom smjeru umrežavanja? Imamo u planu odraditi umrežavanje. Mm-hmm. Ono će se desiti baš u punktu kod Danijela koju smo prije spomenuli. Jedan lijepi ručak, neformalno, opušteno. Čisto da malo potaknemo razgovor između svih tih dionika. Da, htio sam malo prije reći za punkt. Prednost je ta što je Danijela i prije toga radila sa ranjenim skupinama. Pa Danijela ima jako veliko iskustvo, jako puno stručnog znanja, jako dobro barata tom tematikom. Ono što možda nije znala, a to će ona bolje pričati jednom drugom prilikom kad dođe kod vas, je ugostiteljstvo u koje je uskočila i koje sad stvarno dobro hendla, ja bih rekla, i snalazi se u cijeloj toj priči, no moram naglasiti, imali smo mi nekoliko kruglih stolova i razgovarali o tome. Šira zajednica, lokalna uprava, država moraju stvoriti taj jedan ekosistem podrške za društvena poduzeća. Dakle, jako je bitno da cijeli sustav na neki način podržava tvrtke kao što je Punkt.
Evo vaša završna riječ, što vi očekujete? Eto, pa ja se nadam da smo nekog potaknuli da se javi ili u zakladu ili kod nas od ranjivih skupina ili od nekog ko želi biti mentor i sudjelovati u, recimo, u edukacijama i u zapošljavanju ranjivih skupina. Eto. Da, recimo još i to, dakle, da projekt, bez obzira što ste vi nositelj, se odvija na području... Tako, kompletno područje praktički bivše općine Pula, odnosno urbano područje Pula koje je sada. Da, dakle, ja bi isto možda iskoristila priliku samo pozvati možda ljude koji imaju poteškoća, a nisu članovi ovih udruga koje smo spomenuli ili su članovi nekih drugih udruga da nam se jave. Dakle, mogu u svemu ovome mogu sudjelovati ljudi koji nisu članovi ovih udruga. Evo, to je to. Evo, hvala vam na sudjelovanju u emisiji. Želim vam uspjeha u realizaciji ovog projekta. Evo, spomenimo još jednom, dakle, u utorak je početna konferencija ovog europskog projekta koji nosi naziv Razvoj podrška, razvoj održivih modela zapošljavanja ranjivih skupina na urbanom području Pula, koja će se održati na području općine Marčana, koju ćemo mi popratiti kroz naš informativni program. Hvala na pozornosti i do nekog novog druženja. Lijep pozdrav!